znate da je Hrvatska osudila brutalni teroristički napad Hamasa na Izrael, dobila pravo Izraela na samoobranu sukladno međunarodnom pravu, međunarodnom humanitarnom pravu, i mi smo zatražili također bezuvjetno puštanje talaca. Dvije zemlje koje su najviše pogođene izbjegličkom krizom su Jordan i Egipat, tako da je i ovim zemljama nužno pomoći. Ja sam također uz posjet solidarnosti Izraelu imao isto posjet Jordanu, a isto također planiran posjet i Egipta. Važan je angažman cijele međunarodne zajednice s našim savjetnicima i partnerima kako bi se postigao mir, kako bi se izvršila deeskalacija i kako bi se povećala terorističko eventualno prelijevanje sukoba na druge države. Danas također bih rekao da danas i sutra će u Hrvatsku doći predsjednik Europskog vijeća, Charles Michel, također i predsjednica talijanske vlade, Giorgia Meloni, ali i premijer Malte Robert Tabella, također i predsjednik poljske vlade, Mateusz Morawiecki. To je mini summit, mi smo ovdje domaćin. Rasprava će biti o strateškom programu Europske unije, budućnosti Europske unije u cjelini, naravno i određene teme koje se raspravljaju među zemljama članicama institucionalne reforme, ali naravno i proširenje, a također i migracije. Uz ovaj mini summit naravno je i predsjednica vlade Giorgia Meloni, predsjednik vlade isto i službenima dolazi i službeni posjet Hrvatskoj nakon pune 20 godina. Treća tema je, koja biste vidjeli ovdje, nažalost, smrt povratnika, hrvatskog povratnika u Bosnu i Hercegovinu, koji je preminuo nakon premlaćivanja, na njega izvršeno nasilje, nažalost on je preminuo u utorak u Slavonskom Brodu. On je bio povratnik u selu Brezice, on je bio napadnut od dvojice nasilnika koji je zatekao u krađi drva, odnosno koji su sjekli u stabla u njegovoj šumi, znači na ljudima u obiteljskom imanju. Napadnut, izrazili smo, osudili smo snažno taj čin, naravno, i nažalost je imao smrtne posljedice. Apelirali smo na vlasti, središnje vlasti Bosne i Hercegovine, ali i entitetske vlasti, da se strogo, da se istraže svoje okolnosti, da se počinitelji tog zločina osude najsnažnije.